Popularni voditelj i producent Žika Jakšić prije nekoliko nedjelja doživio je moždani udar, a zdravstveni problemi su se pojavili tokom snimanja finalne emisije Nikad nije kasno. Prisutni su primijetili da ima poteškoće s govorom, znoji se i gubi ravnotežu, zbog čega je hitno prebačen u bolnicu Sveti Sava gdje je proveo 10 dana na intenzivnoj njezi. Prema riječima izvora bliskih porodici, Žik je bila oduzeta cijela jedna strana tijela, a govor mu je bio gotovo neprepoznatljiv. Ljekarski tim danima se borio da mu stabilizuje stanje, dok su porodica i prijatelji strepili za njegov život. Srećom, voditelj se sada nalazi van životne opasnosti, ali njegov put ka potpunom oporavku bit će dug i neizvjestan. Trenutno se oporavlja u svom domu na Bežanijskoj kosi, gdje je pod stalnim nadzorom ljekara i terapeuta, svakodnevno prolazi kroz intenzivne vježbe, masaže i govorne terapije s ciljem da povrati osnovne funkcije. Ipak njegovo lice i dalje nosi tragove ozbiljnog zdravstvenog šoka koji je preživio. Uprkos svemu, Žika ne gubi volju. Pokazuje veliku borbenost i odlučnost da se vrati svakodnevnim aktivnostima što prije. Kako se navodi, uskoro bi trebalo da ode na jednomjesečnu rehabilitaciju u banju, ali još uvijek nije odlučio da li će to biti u Srbiji ili inostranstvu. Naime, njegov sin, Andrija, koji živi u Njemačkoj, predložio da Žika dođe kod njega i nastavio oporavak u specijalizovanoj banji blizu Frankfurta, namijenjenoj pacijentima koji se liječe od posljedica moždanog udara. Međutim, voditelj je za sada skeptičan prema toj ideji. Žika smatra da i u Srbiji postoje kvalitetne i efikasne banje, te ne vidi potrebu da se ulaže veliki novac u liječenje u inostranstvu. Ipak nije potpuno isključio mogućnost odlaska kod sina i zamolio je da ga sačekaju još malo dok ne donese konačnu odluku. Njegova porodica ostaje uz njega, pruža mu podršku tokom ovog teškog perioda, a javnost mu i dalje šalje brojne poruke ohrabrenja i želje za što bržim oporavkom.